jutro. Otvaram 30. sjednicu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Konstatiram da je u sjedištu prisutno 5 članova Centralne izborne komisije, dakle imamo kvorum za raspravljanje i odlučivanje. Telefonski će se uključiti i preostala 2 člana Centralne izborne komisije. Je li tako? Hvala lijepa. Prelazimo na tačku 3, prijedlog rješenja u predmetima općinskih i gradskih izbornih komisija. Izvjestilac Ermin Kos, šef sektora za izbore IKT. Izvolite. Gradsko vijeće Zenica zatražilo Centralne izborne komisije saglasnost na rješenje kojim se Selverke Leštura, Ivona Čolić i Haris Hrgić razrješavaju dužnost u članstvu Gradske izborne komisije iz razloga isteka mandata. Također saglasnost na rješenje kojim se Mojmer Kovač, Ivana Đukić i Dino Pašalić imenuju na dužnost zamjenskih članova Gradske izborne komisije Zenica. Na osnovu uvida u dostavljenu dokumentaciju utvrđeno je da su ispunjeni uslovi da se da saglasnost na rješenje Gradskog vijeća Zenica kojim se dužnost u članstvu Gradske izborne komisije Zenica zbog isteka mandata razrješavaju gospodin Selverke Leštura, predsjednik, Ivona Čolić, članica, i Haris Hrgić, član, da se da saglasnost na rješenje Gradskog vijeća Zenica kojim se na dužnost u članstvu Gradske izborne komisije Zenica imenuje Mojmer Kovač, zamjenski predsjednik, Ivana Đukić, zamjenska članica, dok se ne daje saglasnost na imenovanje gospodina Dine Pašalića, zamjenskog člana, budući da je izjava koja je dostavljena u nacionalnom izvješćenju nije odgovarajuća. Popuna nedostajućih člana ćemo nakon prikupljenih podataka od strane GIK-a ili evidencija koju vodimo u Centralnoj izbornoj komisiji izvršiti. Hvala lijepa, otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ako ne daje prijedlog službe, na glasanje ići ćemo jedan po jedan prijedlog. Prvo da se da saglasnost na rješenje Gradskog vijeća Zenica, kojim se zbog isteka mandata razrješavaju Selverke Leštura, predsjednik, Ivona Čolić, članica, i Haris Hrgić, član. Ko je za? Jednoglasno. Hvala lijepo. Prijedlog 2. Daje se saglasnost na rješenje Gradskog vijeća Zenica, u dijelu kojim se na dužnost u članstvu Gradske izborne komisije imenuju Mojmer Kovač, zamjenski predsjednik, i Ivana Đukić, zamjenska članica. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Treći prijedlog, ne daje se saglasnost na rješenje Gradskog vijeća Zenica u dijelu kojim se na dužnost u članstvu Gradske izborne komisije imenuje Dino Pašalić, zamjenski član. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. I četvrti je prijedlog da naše službe, jel tako, Centralne izborne komisije pripreme prijedlog za imenovanje zamjenskog člana Gradske izborne komisije iz reda ostalih. Je li tako? Ko je za ovaj prijedlog? Jednoglasno, hvala lijepa. Hvala lijepa, evo, zahvaljujem se doktoru Šantiću koji je podsjetio da, kažem, par riječi o upravo razriješenom predsjedniku Gradske izborne komisije Zenica, gospodinu Selverke Lešturi, dugogodišnjem zvaničniku izborne administracije, dugogodišnjem predsjedniku Gradske izborne komisije Zenica, koji je zaista veoma uspješno izvršavao sve zadatke u okviru zakona koje su date u nadležnost općinskim i gradskim izbornim komisijama. Selver je kao iskusan izborni zvaničnik bio angažiran od strane Centralne izborne komisije u nekoliko navrata i kao predavač na obuci općinskih izbornih komisija, a i kao instruktor, odnosno onaj koji obučavao, one koji obučavaju, i kao supervizor naš prilikom ponovljenih izbora u različitim općinama i tako dalje. Dakle, radi se o jednom iskusnom profesionalcu, dugogodišnjem članu izborne administracije i nadam se da će Selver u nekoj formi ostati i kao član udruženja izbornih zvaničnika, a pretpostavimo i kao angažirani ekspert od strane Centralne izborne komisije za izvršavanje pojedinih zadataka u izbornom procesu. Još jednom mu se zahvaljujemo na dosadašnjem angažmanu kao predsjednika Gradske izborne komisije Zenica.